Dobar dan, pratite vijesti Osječke televizije. 12. travnja ističe će rok u kojem branitelji nisu mogli raspolagati svojim udjelima u Fondu hrvatskih branitelja, čija je vrijednost blizu 4 milijarde kuna. Na tu je temu organizaciji UHDDR-a danas održan okrugli stol. Pravo na udjele u braniteljskom fondu ima više od pola milijuna građana i svi oni koji žele moći će od toga dana podnijeti zahtjev za isplatu svojih udjela. Umjesto dionica HT-a i INE koje su u fondu, branitelji će dobiti novac. Vrijednost jednog udjela je više od 650 kuna, što znači da će netko tko ima maksimalna 52 udjela dobiti oko 35 tisuća kuna. Prosječan broj udjela po branitelju je 10, odnosno više od 6,5 tisuća kuna. Već sa mjesecima na branitelje apelira da ne prodaju udjele, budući da će vrijednost fonda stalno rasti, što znači da će rasti i vrijednost njihove imovine. Prijave za liječnički pregled djece koja se upisuju u prvi razred osnovne škole u 2008-2009. Školskoj godini primaju se do 25. ožujka. Obvezu upisa imaju djeca koja su rođena u razdoblju između 1. travnja 2001. i 31. ožujka 2002. Ove godine za upis doraslo 3520 djece, a svi su prvoškolci već evidentirani u matičnim osnovnim školama, te osim prijave za liječnički pregled nije potrebna dodatna procedura. Jedino u slučaju prijevremenog upisa roditelj treba ispuniti obrazac zahtjeva u uredu državne uprave. Raspored pregleda utvrđuju osnovne škole i liječnički timovi, a roditelji sve informacije mogu dobiti u tajništvu određene osnovne škole. Svi pregledi moraju završiti do 20. lipnja, s obzirom na to da su upisi u svim osnovnim školama planirani za 26. i 27. lipnja ove godine. Roditelji su na upis obvezni ponijeti rodni list i domovnicu djeteta. U biblioteci Muzeja Slavonije prije godinu dana pronađen je rukopis za koji se pretpostavlja da potiče s kraja 13. stoljeća. Iako je bio oštećen vlagom i onečišćen prašinom, nakon restauracije i konzervacije spreman je za daljna istraživanja. Osim ovog osječkog rukopisa, jedan od starijih ovakvih dokumenata postoji u Đakovu, a potiče iz 15. stoljeća. Osječki se kodeks sastoji od 9 tekstualnih cjelina. Pisan je na pergameni s međom ili crnom tintom u 2 stupca. Pretpostavlja se da je nabavljen sredinom 20. stoljeća kada je ravnatelj muzeja bio Josip Bezendorfer, a preliminarne analize pokazale su da nastankom nije vezan u Slavoniju, već uz francusko govorno područje. Ovoga proljeća javne površine u Osijeku uljepšava oko 130 tisuća sadnica, proljetnica i trajnica. Lani su se travnjaci uz raskrižje u većim naseljima ponovili u cvjetne gredice. Osječka promenada sa obje dravske obale zasjela je očišćenim betonskim žardinjerama u kojoj su posađene mladice, mini drveća i raznobojnog cvijeća, dok ove godine radnici Unikomovog zelenila još uvijek marljivo dopunjuju gredice u kojima nedostaje cvijet zato što se nije ukorijenio ili je namjerno iščupan. Sunce i oblaci smjenjivali su se na nebu iznad Osijeka. Izmjereno je ugodnih 17 celzijevih stupnjeva. Relativno vlažnost zraka bila je 42%, a tlak 1011 hektopaskala. Meteorolozi za sutra najavljuju više oblaka i mogućnost kiše.